Krajem 19. stoljeća najveće kolonijalne sile bile su Francuska i Velika Britanija. Najveće tenzije oko kolonija osjećale su se u Africi. Iako je Velika Britanija, osim posjeda u Africi, posjedovala i Indiju i Australiju i Kanadu kao svoje dominione, autonomna područja. 1871. na političkoj karti Europe pojavljuje se i Ujedinjena Njemačka, koja kasnije tijekom 19. stoljeća doživljava gospodarski i tehnološki razvoj. Također 1870. pojavljuje se Ujedinjena Italija, te te zemlje započinju kolonalizaciju Afrike. Njemačka je zauzela Namibiju, Kamerun i Togo i nešto kasnije Istočnu Afriku, dok je Italija zauzela Eritreju i Somaliju, a 1911. i Libiju, do tada dio Osmanskog carstva. Belgijska kolonija Kongo utemeljena je kao privatno vlastišno kralja Leopolda, koji je vodstvo ipak prepustio belgijskoj vlasti zbog nezadovoljstva domorodaca. SAD se također priključio kolonijalnoj utrci, pa je 1898. zaratio sa Španjolskom i oduzeo je Puerto Rico, Kubu i Filipine. Njemački car Wilhelm II. Na nagovor predsjednika njemačke vlade Bernharda von Bulova posjetio je Luku Tanger u Maroku te podržao neovisnost tamošnjeg vladara. Prva marokanska kriza završila je sporazumom u Algesirasu, gdje je Maroko proglašen nezavisnim u interesnoj sferi Francuske. No, Rusija je ipak uspjela smiriti strasti Srbije, te je tako smirena ta međunarodna kriza. Dok je Njemačka na to u Agadir poslala topovnjaču Panter. Na kraju je Francuska Njemačkoj umjesto Maroka ustupila pogranični dio Konga. Balkanski savez pobjedio je Osmansko carstvo te je Londonskim ugovorom nastala nova država Albanija, a Osmansko carstvo u Europi je zadržalo samo područje oko Carigrada. Bukureškim mirom Makedonija prestaje postojati, a dijelovi Bugarske podijeljeni su između Srbije i Grčke.